Svjetskih proračuna vidimo da je danas rasprava o amandmanima. Prihvaćen je jedan amandman članice vašeg kluba. Kako gledate na to i mislite li da to može biti svojevrsno trasiranje puta prema suradnji sa PIXSELL? Ne znam, to su dalekosežni zaključci. U svakom slučaju je vrlo dobro da vlada prihvati bilo koji suvisao normalan amandman koji ide u korist građana ove zemlje. Pitanje palijativne skrbi je temeljno elementarno civilizacijsko pitanje. U Hrvatskoj postoji 40 do 60% pacijenata koji u određenom trenutku svog bolovanja trebaju takvu vrstu skrbi. Ovdje se radi o tome da Hrvatska niti ima kapacitete, niti ima educirane kadrove, niti je okrenuta prema pacijentima koji trebaju takvu vrstu skrbi, a to nisu isključivo umirući bolesnici, kao što se to često predmnijeva, nego i veliki broj mladih ljudi i djece kojima se treba na specifičan način pružiti skrb koja nije klasična, rekao bih, liječnička usluga. Jako je važno uspostaviti suradnju između zdravstvenog resora i resora socijalne skrbi. I zato je upravo naš klub, prepoznajući i naša stranka, prepoznajući važnost toga problema, inicirao čitav niz, ja bih rekao, aktivnosti koji bi trebali pripomoći da se senzibilizira javnost za tu problematiku. U četvrtak ćemo u Osijeku imati jednu takvu tribinu na kojoj će i članica našega aktiva socijaldemokrata doktorica Čulav, koja se bavi baš palijativnom skrbi, zajedno sa našim kolegicama iz kluba Romanom Nikolić i Renatom Sabljak-Vračevac, prezentirati politiku i naše viđenje socijaldemokrata kada je riječ o palijativi i zaštiti pacijenata koji trebaju takvu skrb. Mogao bih reći da je netko prepoznao u zdravstvenom sektoru da i taj umanjeni iznos, mi smo tražili 3 milijuna kuna, odobreno je, mislim, 1,1 milijun, to je ipak, pardon, eura, ne kuna, to je ipak nekakav prilog, ja bih rekao, prepoznavanja važnosti problema i početka rješavanja problema palijativne skrbi u Republici Hrvatskoj.